Najveća usluga koju roditelj može učiniti svom djetetu nije nova igračka, ni skup poklon, nego da sam bude dobro, da bude smiren, nasmijan, prisutan. Jer dijete ne traži savršenog roditelja, nego roditelja koji ga vidi, koji ga čuje i zagrli kad mu je teško. Djeca pamte večere bez telefona, smijeh zbog gluposti, pogled pun razumijevanja. Sve što žele je da osjete da su voljena, bez uslova, bez poređenja, baš takva kakva jesu. I zato, roditelju, čuvaj sebe, jer kad si ti dobro, tvoje dijete ima dom, čak i kad svijet oko njega nema mira.